Udruga tjelesnih invalida TOMS iz Trogira udružila je snage s prijateljskim udrugama iz Sinja i Metkovića, te je ove godine svojom akcijom pokazala veliko srce i pružila pomoć onima kojima je najpotrebnije. Među njima i Tomo, otac četvero djece kojega je bolest dovela u tešku životnu situaciju, a kojemu će ova akcija omogućiti da lakše izdrži još koji mjesec. Znate kako umjetnici izmišljaju, tako i mi izmišljamo. Izmišljamo toplu vodu koja je već davno, davno izmislita. E tako mi ponovo izmišljamo. S čime ćemo, kako ćemo, od dana do dana. To je najgore u ovoj državi, što jednostavno sve propada i mi sa njom. Ja sam prvi koji sam se borio za ovu državu, a jako sam malo dobio te države. Jako mi dobro dođe, to je za mene velika, ne znam, velika čast, jednostavno što sam dobio ja privilegiju da dobijem tu pomoć od gospodina Bašića i njegove firme. Udruga na ovaj način Vukovarcima pomaže već 19 godina. Novac prikupljaju prodajom svijeća kroz osnovne i srednje škole, a osim što ovako pomažu socijalno ugroženim obiteljima, istovremeno čuvaju i sjećanje na žrtvu Vukovara. Ja stvarno više ne brojim te godine, bitno da nešto napravimo, nešto dobro za Vukovar i nećemo odustati sve dok postavimo, što se kaže. Jako smo ponosni i uistinu cijenimo našu prijateljsku udrugu i zahvaljujem predsjedniku gospodinu Bašiću koji unatoč proteku godina i svake godine ambiciozno i sa punom željom želi da ova tradicija nastane. Kad bi usporedili i socijalni program grada Vukovara, ovo je samo jedan lijepi dodatak, a moram samo istaknuti činjenicu da u 2023. godini grad Vukovar ukupno za socijalni program koji obuhvaća od najmlađih pa sve do najstarijih izdvaja gotovo 1.825.000 eura. Uz financijsku pomoć obiteljima su donirani i paketi higijenskih potrepština i namirnica u iznosu od 250 eura, te je istaknuto kako se nadaju da će se ova lijepa priča nastaviti i u budućnosti.